da posjetim samo ovim kamerama koje bilježe neregistrirana vozila, pa u jednom danu da neko dobije 4-5 ili više kazni, čak i 31. Znači, moja konstatacija od građana koji sam pričao je točna, a ministar je dao jedan odgovor koji apsolutno nije točan. Ja imam ovdje papir, znači gdje je izišla registracija 7.11.2018. godine, a vozilo je prošlo, znači, na kružnom putu Posušju ispod nadzorne kamere Renata, kako baš lijevo ime Renata, 8.11.1898. i znači došla je obavijest od kazne. U razgovoru sa policijskim službenicima rečeno mi je da je ovo vjerovatno kazna 100 maraka i mjesec dana vozačke dozvole. Ministar rekao da imamo znači, na neki način grace period od 5 dana, znači unutar 5 dana kod iz registracija, da neće izreći kazna. Evo, znači, ja ovo time demantiram. Molim ministra da se, ako već nije dovoljno bi upoznat, ništa se ispriča ovdje skupštinskim zastupnicima, jer mi znači, imamo krivu informaciju i ne možemo se osloniti. Kolega je rekao da to što ste rekli, ministar, ne vrijedi za PU Široki Brijeg, jer on ima drugačije iskustva. Evo ja kažem, ne vrijedi za PU Posušje. Evo, neću dalje o tamo ovim stvarima. Ovo što ste rekli da objedini sud, da, za one počinitelje ovoga prekršaja, koji su manje informirani od koji ne znaju, on će dobiti ovu kaznu i platiti, a za one koji se jedna pobole pa se odluče za sudsko odlučivanje, onda sad sud objedini, to što ste mi rekli zadnji put, objedini tu jednu kaznu, što sam vam ja naveo primjer da je žena iz Kruškog Čitka dobila 31 kaznu vozeći djecu u Kruškog nazad. Da, sud je tu objedinio to, objedinio, znači sve to, ali znači ovo je obavijest. Znači taj mora neko biti informiran ili ga eventualno moraju neki način policijski službenici uputiti da je dobro da podnesu zahtjev za sudsko odlučivanje. Ja mislim da je ovo, zato sam rekao prošli put da je, što sam se javio, da je stavka proračuna prihoda na 1.123.125.000 maraka od kazne. Mislim da ne ide to u prilog svima nama da na neki način u ovakvim prilikama da ljude, ja nisam kažnjavan, ja nisam rekao da treba neko voditi na registrirana auta, ali da vas u jednom danu bilježi točno ili tako. Ako odete od kuće, onda se trebate vratiti ključ i dete, trebate vratiti 200 maraka kazne ili ne znam ja da vas odmah vozačka mjesecu dva dana. Evo, to je toliko i ovdje vidim nema nazočnog ministra gospodarstva da ne izlazi još jednom. Slučajno sam isto sjedio i u dnevnom listu vidim da je raspisan natječaj, možda predsjednik vlade, nešto da ne znam, da je raspisan natječaj za državnog službenika u Ministarstvu gospodarstva. U Ministarstvu gospodarstva, onako iščitavajući taj cijeli natječaj, imam osjećaj, mada sam vidio dobro proračunu, u Ministarstvu gospodarstva 2018. je bilo 47 uposlenih i 47 je planirano da bude 2019. Plaće i naknade su 818 u 19. A vidim prima se državni službenik koji košta sigurno na razini godine od prilike minimalno 2500 maraka. Kažem, iz natječaja se moglo iščitati jer da postoji unutar ministarstva namještenik koji među vremenu završio fakultet i da bi ga trebalo, jer obzirom se ne može promaknuti jer u državnog službenika se mora zbiti. Znači, ono, možda bi ministar gospodarstva rekao da već ima to radno mjesto, da su sredstva ta nešto prima, da će biti neznatno povećavanje sredstava za plaću i za naknadu, ali onda ne treba to raspisivati u javnim medijima, to treba staviti negdje na oglasnu ploču. Znači, i ovaj natječaj vjerovatno nema u listu tako oglašavanje, sigurno košta 500 maraka, ali ja bih kažem, već ima za nekoga da je to, što nas kaže, to je već nekome namijenjeno, znači što zna se već ko će biti primjer, onda kaže, ne treba to objavljivati u javnim medijima, jer neko će se potruditi pa će prikupiti u dokumentaciju, treba dosta dokumentacije prikupiti, ali unaprijed znate da ste izgubili, evo kaže, nema ministra gospodarstva, možda na tu temu, možda nešto reći predsjednik vlade, ali nije bitno, ja mogu dostaviti pismeni, znači, upit, zato i, evo, oko MUP-a nisam pismeno dostavio, nisam imao ni vremena,
Ali evo, uglavnom jesam malo se potrudio pa sam doznao neke stvari, ali evo ministar Mika mislim da u potpunosti